22. ožujka 2020. godine obilježio je zagrebački potres jačine 5,5 po Richteru s epicentrom na području Medvednice. Stručnjaci kažu da je potres aktivirao pomak na Markuševečkom rasjedu. U potresu je život izgubila 15-godišnja Ana Marija Carević. Stradale su mnoge stambene zgrade i kuće, ali i sakralna baština grada i okolice. Osim Zagrebačke katedrale, stradale su i druge crkve i samostani. Jedna od njih, baš u blizini epicentra ovog potresa, jest i župa pohoda Blažene Djevice Marije u Čučerju. Oko 40% obitelji ove župe pogođeno je potresom. Stradali su i župna crkva i župni dvor. Vjernici ove župe, kojih ima oko 5000, svjedoče da je crkva itekako živa, a tome svjedoči njihova blizina i pomoć stradalima te karitativna djelatnost i molitva u vremenu oporavka i obnove. Nakon potresa mi smo se okupljali u kapelici u Dankovcu Svetog Leopolda i Monike sve do prošle godine kada smo u 9. mjesecu službeno onda prešli ovdje u crkve. Uz pomoć Zagrebačke nadbiskupije izgrađen je montažni objekt koji je privremenog karaktera gdje se može onda okupljati cijela zajednica. Do tada smo evo bili u jednim posebnim uvjetima, ali evo danas svjedočimo da ljudi dolaze puno više na sveta misna slavlja, da se okupljaju, da ovdje slave svete sakramente i da župa živi u punom smislu. Župnik svakog dana putuje iz Retkovca u Čučerje jer je njegova župna kuća označena kao neuporabljiva za stanovanje. Od biskupa Egidija Živkovića stigla je pomoć Gradišćanskih Hrvata, a on je odlučio darovati Velečasnom Marku modularnu drvenu kuću koja se gradi i oprema, a samo useljenje bit će moguće ovog ljeta. Župnika ove čučerske župe pitali smo o tijeku obnove. Obnova je započela, crkva je u fazi projektiranja, sve to dosta nekako sporo ide, ali evo nadamo se da i uz ovo dostatno vrijeme koliko još imamo da ćemo uspjeti pokrenuti procese koje će omogućiti onda da se nađe idejno rješenje prije svega za obnovu crkve. Kroz ove dvije godine razni oblici pomoći još uvijek pristižu u Čučerje. Osim župnog Caritasa koji pomaže u obnovi domova, pokrenuta su i kumstva s drugim župama. Zagrebački, odnosno nadbiskupijski Caritas je pomogao i kroz vaučere, kroz građevinski materijal. Hrvatske šume su pomagale kroz drva za ogrijev. Naši donatori diljem Hrvatske inozemstva koji su pokazali veliko srce, evo pomogli su da onda i svaki mjesec, pa evo sve do dana današnjega, dijelimo pakete hrane, pomoći, higijene kojima omogućavamo olakšati kućni budžet. Pomoć Hrvatskog generalskog zbora za 8 obitelji branitelja, tako da na taj način smo zapravo prepoznali s jedne strane brojne milosti malih ljudi koji žele pomoći u nevolji. Velečasni Marko kazao je kako se u vremenu obnove, osim aktivnih župljana, kako u molitvi, tako i u procesu obnove, vidi primjetni porast broja vjernika koji se okupljaju u ovoj crkvi. Sada se pripremamo za hodočašće u Međugorje na dvogodišnjicu potresa gdje evo želimo na neki način staviti se u zagovor Majke Božje Međugorske i evo na taj način i zahvaliti Bogu na svemu dobrome što se ovdje dogodilo. Nakon potresa, to je da župa živi, da je živa zajednica aktivna i to nas raduje. Da prije svega brinemo o čovjeku, o njegovoj duši i onome što mu je potrebno za osnovni život. Na samu godišnjicu potresa 22. ožujka u crkvi u Čučerju predstavljen je plan obnove raspela stradalog u potresu. Evo, mislimo tu prije svega na raspelo koje je stradalo u našoj župnoj crkvi. Ono se je zapravo razbilo na 30 komada i ono je prošlo različita istraživanja i kroz povijesna razdoblja otkrivamo zapravo njegovo bogatstvo i čudotvornost i na samu godišnjicu potresa evo naša konzervatorica Ksenija Škarić koja je radila na obnovi i restauraciji toga križa predstavit će onda upravo sve ono što su oni učinili evo s pomoć Ministarstva kulture. Tijekom ove dvije godine, kako je župnik istaknuo, sve više vjernika prisutnih na svetim misama i na klanjanjima pred presvetim oltarskim sakramentom. Zanimljivo je još dok smo bili u kapelici u Dankovcu, tu u filijalnoj kapeli, da su ljudi zapravo pod vedrim nebom puno puta dolazili na svetu misu u velikom broju, da je naša polnoćka koju je imao biskup Šaško
zaista bila posebna. Nikad više ljudi nismo tada imali na svetoj misiji. Onda kroz tu inicijativu smo pokrenuli i cjelodnevna klanjanja svakoga četvrtka koje imamo evo dan danas unazad dvije godine. Pa se javila inicijativa da napravimo svakog prvog petka i cjelonoćna klanjanja. Ono što je zanimljivo vidjeti, parking usred noći koji je pun automobila. Čak smo jednom prilikom doživjeli da se i policija posjetila jer je bio upaljen razglas. U tome svemu, evo, kroz svjedočanstva, kroz žive susrete s ljudima, kroz obnovu, kroz zajedništvo, se iskazala evo velika milost i Božja ljubav prema nama. Velečasni Marko posvjedočio je kako se u ove dvije godine pokazalo kako su ljudi žedni Boga. Sva ova muka naučila je ljude približiti se jedni drugima i na jedan novi način podići sve ono što je bilo razrušeno.